Božić je, tako sveta knjiga kršćanstva svjedoči, nova i stalno prisutna Božja prisutnost u ranjivosti čovjeka i njegova svijeta. Božić je ona blizina koja može pomiriti i približiti razdvojene pojedince, kulture, nacije, politike i identitete. Božić je onaj smisao koji u rastrganu ljudsku egzistenciju, neuvjerljivu religioznost i neetičnu politiku stalno ubrizgava nadu u bolji, odgovorniji i solidarniji život i djelovanje. Božić je naposljetku onaj odgovor ne samo na ona važna ljudska pitanja iz domena vjerovanja ili nevjerovanja, nego i na ona pitanja koja se tiču običnog čovjeka i njegova praktičnog svakodnevnog života. Pitanje političke odgovornosti, socijalne pravednosti, solidarnosti i zauzimanja za suživot, dijalog i elementarnu blizinu drugoga. Tuzlanski Franjevci, zajedno s braćom cijele Bosne i Srebrene, žele i ovog Božića sa svim kršćanima, našim sugrađanima ovdje u Tuzli i sa svakim čovjekom do kojeg dopire naš glas podijeliti radost Božijeg dolaska k nama. Ako je svemoguća tajna koju svi mi vjernici Abrahamske ekumene nazivamo Bogom, svojim prilaskom čovjeku ukinula distancu neba i čovjeka, onda se ni mi ne trebamo distancirati u odnosima jednih prema drugima. Poštujući nužnu fizičku distancu u vrijeme pandemije, pojačajmo ljudsku, socijalnu i odgovornu blizinu i učinimo naš svijet, zemlju i grad lijepim mjestom za zajednički život. Mjestima u kojima će Božić biti ne samo neki kršćanski marker u svijetu, nego prigoda za susretom u međusobnom rastu i odgovornosti za naš zajednički život. Svim kršćanima koji Božić slave kao blagdan Kristova utjelovljenja, upućujem čestitku i pozivam ih da u ovo vrijeme, blago vrijeme, ponašaju se epidemiološki odgovorno, a svim građanima našeg grada Tuzle, domovine Bosne i Hercegovine i svim ljudima dobre volje sretna i blagoslovljena nova 2021. godina. Mir i dobro.